Točno je 9 sati i vrijeme je za novu emisiju Gost dana. Danas ćemo se družiti malo sa županijom, ali ne toliko formalno i toliko ozbiljno. Već na način da nas vi u potpunosti razumijete, jer vaših najzanimljivijih 30 minuta u danu kreće sada. S nama je danas Ines Pavlačić, pročelnica upravnog odjela u Karlovačkoj županiji. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan, dobro jutro vama, slušateljima i gledateljima. Vama je jutro očito jako rano počelo, kad je vama već dobar dan. Je, jako rano, znači zapravo počinje svaki radni dan prije 6 sati, radno vrijeme je od 7 i tako već godinama. Znači, tako da, taman kad završimo, da, već je lagano lako noć. Pa, recimo, u potpunosti to razumijem, tako i meni. Čime se bavi upravni odjel u Karlovačkoj županiji? Znači, upravni odjel za opću upravu, tako mu je naziv. Evo, recimo, može građanima zvučati sad apstraktno malo, onako, u biti ljudi se mogu zapitati što to zapravo je opća uprava, onako zvuči dosadno, rekla bih, jel sam naziv, možda apstraktno malo. Međutim, sami poslovi sadržani u odjelu su itekako vezani za naše građane i zapravo to je ovaj prvi stupanj poslova prema građanima, pa recimo reći ću samo neke, to su poslovi matičarstva, znači vođenja registra birača, poslovi osobnih, znači stanja građana općenito, sklapanja brakova u građanskom obliku pred matičarem. Potom su tu poslovi besplatne pravne pomoći za naše građane, poslovi imovinsko-pravni, znači izvlaštenja i povrat oduzete imovine za vrijeme jugoslavenske komunističke vladavine. Dakle, to je taj imovinsko-pravni dio. Uh-huh. Koliko ima ukupno ljudi koji rade u ovom odjelu u županiji? 39. Znači, je li to puno, dovoljno? Pa dosta. Odjel je dosta velikog opsega. Inače, to su nekadašnji službenici i zapravo poslovi nekadašnjeg ureda državne uprave u Karlovačkoj županiji. Znači, ja sam bila bivša predstojnica ureda državne uprave u Karlovačkoj županiji skoro 5 godina i znate da se uslijed reforme državne uprave, znači od 1. siječnja 2020. da su se ti poslovi povjerili županijama i znači zapravo su se po područjima rasporedili po odjelima, a upravni odjel za opću upravu sada ima u svom sastavu ove poslove koje sam prethodno nabrojala. Čini se kao jako puno papira, evo samo ću reći kako ste itekako grijali stolicu u svojim nešto malo mlađim danima, završili ste pravo. Jesam. Jeste li ispunili sve nekakve zadatke i ambicije koje do sada ste imali? Pa gledajte, ja sam znači završila pravni fakultet, došla sam na moj prvi radni početci vezani su uz pravosuđe, znači ja sam počela kao volonter pa potom stažist na Općinskom sudu u Karlovcu gdje sam provela gotovo 8,5 godina, položila pravosudni ispit, nekako sam se na početku tih svojih, jel, kad sam počela raditi, vidjela zapravo u pravosuđu, međutim, dogodi se uvijek da vas život odvede negdje drugdje gdje najmanje planirate. Sad sam završila, znači, potom kao predstojnica ureda državne uprave, sad u županiji. Međutim, mogu reći da sam se na neki način već karijerno dosta ostvarila, znači, ali ja volim izazove, volim promjene i nikad se ne zna u narednom razdoblju što još može uslijediti. Konkretno ovo što radite u županiji, koliko je teško biti šefica pod navodnicima? Pa, ja sam, ovo što sam rekla, znači, imam već nekog rukovodećeg iskustva, što u odnosu i na predstojnicu ureda bila sam 5 godina, pa rukovodeće iskustvo znači iziskuje dosta truda, zna, neću reći iscrpljivati, ali morate biti spremni na sve, znači da imate kolektiv u kojima imate vrijednih službenika, ima onih koje recimo treba motivirati za rad, ali bitno je to prepoznat, znači dobar rukovoditelj mora sagledati sve nedostatke i gledati kako konstantno stvari promijeniti. Jest da sam se, više ću se osvrnuti na onaj možda predstojnički svoj mandat, borila sam nekakvim stečenim navikama iz prethodnih razdoblja. Znači tu zna biti taj jedan generacijski jaz, da recimo zateknete nekog u službi ko kaže ja to tako radim već 30 godina. Evo ja imam stav da to što se radi 30 godina em je zastarjelo, em se znači trendovi mijenjaju i nije možda prihvatljivo sada i to što je nekakva špranca, znači jedan uobičajeni
način rada ne znači da je danas dobar i prihvatljiv. Znači, mi da bismo bili dobri prema građanima, da bismo bili učinkoviti, mi moramo pratiti sami sebe, znači svoje prednosti i nedostatke i konstantno gledati na to kako da se unaprijedimo i kako da nešto poboljšamo. Mm-hmm. Može li se biti kreativan recimo u ovom odjelu? Pa može se biti ili kreativan. Ili samo temeljit? Gledajte, to su prvo poslovi znači, koji su strogo, ja ću sad pričat kao legalisti pravnik, znači vezani zakonom i morate poštivati prije svega zakon. Međutim, možete biti kreativnost ispoljit na način da prepoznate u nekom djelatniku što mu možda ne ide, gdje bi bio na kom području efikasniji, da znate izvući najbolje iz njega, da dobro poslove rasporedite i u konačnici taj rezultat je najbitniji. Koliko ste strogi? To treba pitati moje djelatnike, ne bih ja. Mislim da sam stroga, ali pravedna. Evo. Dobro, to je najljepše to, zapravo. To ja sad tako možda sebe percipiram, ali to uvijek morate pitati. Mada će vam, imate isto i što se tiče podređenih, uvijek će biti zadovoljnih i nezadovoljnih. Jel, to je taj krimen šefa. Mm-hmm. Jel? Vjerujem da u vašem odjelu ipak da. Ima više onih koji su zadovoljni. Idemo na kratku pauzu, onda ćemo pričati o matičarima. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana, Ines Pavlačić još uvijek je tu s nama. Spomenula sam ranije, u drugom dijelu emisije bavit ćemo se matičarima. To je zapravo jedan veliki dio, odnosno vrlo bitni ljudi vašeg odjela. Pa čime sve matičari se bave? Što je u opsegu njihovog posla? Znači, matičarstvo je jedan zapravo veliki opseg samog upravnog odjela za opću upravu i raspon poslova je širok. Znači, prije svega da kažem da je to jedan specifičan posao, dakle matičar u svoju stručnu spremu mora još imati položeni posebni dio državnog ispita koji se odnosi na matičarstvo. Znači, ne može ga baš netko zamijeniti, nego samo takvi koji imaju tu dodatnu referencu. Pa osnovni poslovi matičara su znači upisi svih činjenica u državne matice. Znači prije svega to su ovi temeljni upisi, rođenje, vjenčanje, odnosno smrt. Zapravo možemo reći da cijeli život se može provući kroz matice od rođenja do smrti, kao i sve ove promjene koje se dešavaju tijekom života, dakle sklapanje braka, razvod braka, promjene prezimena, lišenja poslovne sposobnosti itd. Dakle, sve to mora biti provedeno kroz matice. Dakle, prije svega to je jedan odgovoran posao, jer matičar je voditelj zbirke osobnih podataka, znači svih građana, i kao takav mora se odgovorno ponašati. Isto tako, to su jedni specifični poslovi, spomenula sam evo rođenje, smrt, koji se moraju odraditi u rokovima koje propisuje zakon. Tako se recimo činjenica rođenja mora upisati u maticu rođenih u roku od 15 dana od dana rođenja, dok se mrtvorođeno dijete, nažalost, mora upisati, znači, odnosno ta prijava rođenja u roku od 24 sata od sata rođenja takvog djeteta. Smrt, na primjer, u roku 3 dana od dana kad je nastala sama činjenica smrti, odnosno pronalaska leša ako je pronađen. Dakle, to su sve stvari koje su striktno vezane uz zakon i uz rokove i za to je matičar i odgovoran. Dakle, to su poslovi osnovni, međutim, matičari uz to rade i poslove sklapanja braka u građanskom obliku i pripreme, znači izdavanje potvrda za sklapanje brakova u vjerskom obliku. Isto tako, tu su sve ove promjene koje sam navela, osobnih stanja građana koje se moraju provesti kroz matice, na primjer, ako promijenite osobno ime, to se također mora evidentirati. Jedan veliki dio posla, evo to možda građani ni ne znaju, je vođenje dijela registra birača za područja koje su ustrojeni. Dakle, naši matičari vode i registar birača za cijelu Karlovačku županiju i u tom smislu, znači on se konstantno ažurira svake tijekom cijele godine, znači vi kad imate na primjer umrlog, on se mora brisati iz popisa birača, isto tako promjene prebivališta, sve to mora biti evidentirano i naravno najveći dio posla je neposredno pred svake izbore gdje oni pripremaju ove izvatke iz popisa birača. Ok, ajmo se vratiti malo na brakove. Imali smo jednu predivnu korona godinu 2020.
2020. Nastavlja se u ovoj 2021. I zapravo imali smo malo svadbi, a čini se i puno manje crkvenih brakova, gdje je najveći broj brakova u prošloj godini sklopljen upravo kod matičara. Tako je. Evo, imamo jednu zanimljivu, znači, godinu iza nas, što zbog pandemije koja još uvijek traje, što zbog nesretnih okolnosti potresa. Međutim, mi bilježimo tu jedan zanimljiv trend. Inače, posljednjih godina prisutan je trend tih porasta brakova u građanskom obliku, dakle pred matičarima, naspram brakovima u vjerskom obliku. Međutim, ova godina, 2020. je po tom pitanju baš specifična, jer se dogodilo po prvi puta da imamo više građanskih brakova nego vjerskih. Znači, imali smo 190 građanskih brakova, 155 u vjerskom obliku. Međutim, to nije tako drastična razlika, ali se ipak vidi porast. Što je tome tako? Možemo reći možda vjerojatno ove COVID okolnosti, činjenica da nije bilo svadbenih svečanosti, da su se ipak, mogu reći, mladenci držali bez obzira na sve te okolnosti i epidemiološke mjere, znači bilo je do 10 sudionika može biti prisutno, da je bar kako matičari pričaju prema svom iskustvu, znači zabilježen i dalje taj jedan svečani moment sklapanja braka, čak i taj duhovni, emotivni dio. I moram osobno reći da je našim matičarima zapravo sklapanje brakova jedan od omiljenog dijela posla, zato jer je tako, evo, ima posebno tu jednu crtu. Svjedoče velikoj ljubavi. Tako da. Je, da. Što se tiče birača, dakle, matičari vode registar birača, u ovom trenutku imaju jako puno posla s obzirom na to da nam, evo, stižu lokalni izbori. Tako u svibnju. Ovo što sam rekla, dakle, registar birača se ažurira konstantno tijekom cijele godine. Međutim, sad kad Vlada Republike Hrvatske raspiše odluku, znači o lokalnim izborima, u tom trenutku, dakle nakon što odluka stupi na snagu, tek onda zapravo u matičnim uredima kreću ove prave radnje vezane za pripreme registra birača, što znači da se nakon raspisivanja izbora, znači, otvara registar birača u razdoblju od 10 dana, što znači da svi građani mogu doći vidjeti svoje podatke osobno, znači za sebe, provjeriti svoje podatke upisane u registar ako je potrebno nešto ispraviti i tako dalje. Znači, to je jedan vrlo važan rok i zapravo bit će i na stranicama županije i javno objavljeno od kada teku rokovi do kad. Inače se građani javljaju kod nekih promjena? Javljaju se svakako. Zato taj, gledajte, rok i služi da se zapravo svatko vidi svoje osobne podatke, jer se neposredno 10 dana prije održavanja izbora registar birača zatvara, zaključava se, znači više nema mogućnosti izmjene tih podataka i zapravo matičari tu imaju jako puno posla, znači to nije samo, naravno teče ovaj rok za uvid u registar, ali tu su i unos svih biračkih mjesta, znači koja moraju štimat, i naravno priprema svih onih izvadaka iz popisa birača. Zapravo vi sad, jel, kad dođete glasat, onaj izvadak gdje ste na popisu, to je zapravo sačinjeno u matičnom uredu. Koliko matičara imamo? Imamo 12, znači na području cijele županije, jer imamo matični ured je zapravo Karlovac, imamo Duga Resa, Slunj, Ozalj, Ogulin i Vojnić. Čini se na opseg posla koji matičari imaju da je to dosta malo matičara. Pa gledajte, to je sada, otkad su uredi zapravo pripojeni županijama, duplo manji broj službenika. Međutim, ono što sa zadovoljstvom mogu reći je da nam učinkovitost nije pala. Jest da je posla puno, ovo što sam sve nabrojala, znači i pritisak je i odgovornost je, međutim učinkovitost nije pala. Evo, ja mogu reći da sa tim duplo manjim brojem matičara mi smo prošle godine izdali gotovo 13.000 isprava, znači rodnih listova, vjenčanih listova i tako dalje, onda gotovo 3.000 domovnica, 1.304 smrtovnice za potrebe vođenja ostavinskog postupka. Dakle, vi kad idete voditi ostavinski postupak, prvo se u matičnom uredu mora sačiniti smrtovnica, znači to je temelj. Tako. Da, a uz to sve, evo, mogu reći da matičari, osim tih poslova, imamo još jedan dodatni zadatak, to je verifikacija starih crkvenih knjiga, ovako zanimljivo. Znači, moraju unesti u
matice, znači elektronski, i verificirati ono što je već uneseno, dakle provjeriti stare upise, maticu rođenih unatrag do 1910. maticu vjenčanih unazad do 1930. a umrle do 1945. s time da su to one stare knjige, znači sa onim krasopisom koje treba isto poseban trud i pažnja, i naravno ti podaci trebaju biti točno uneseni i isto, znači to iziskuje veliki trud i napor uz sve ove poslove, tako da sam zapravo tu uvela sad jednu posebnu organizaciju rada, da imamo točno podijeljeno po tjednima kad određeni matičari rade sa strankama i isprave poštu, a drugi rade recimo samo verifikaciju, čak ono i normirani smo i tako u tom smislu, ali nije lagan posao i vrlo je odgovoran. I recimo zašto je to važno? Te knjige se vraćaju župama, znači vraćaju se crkvi, ali ono što je unutra ostaje u elektronskom obliku, i zapravo često se zna dogoditi situacija, recimo, da se naši građani, pogotovo iseljenici, znaju raspitivati o svom obiteljskom stablu, i to je vidljivo, zapravo važno koliko su ti podaci onda tu, jel, dostupni. Odnosno, traženu informaciju mogu dobiti. Da. Idemo još jednu kratku pauzu. Što bi rekli ljudi, vrijeme leti. Došli smo i do trećeg dijela emisije Gost dana. Ines Palačić tu pravi nam društvo na pola sata u studiju Tren Radija. Jedna posebno interesantna stvar. Evo, da želim promijeniti svoje ime i prezime, kome se obratim i koliko traje taj postupak? Znači, isto upravnom odjelu za opću upravu, znači to rade naši službenici zaduženi za osobna stanja građana. Ovo što sam već rekla, znači svaka promjena osobnog imena se mora provesti kroz matice, međutim mora se provesti prethodno jedan postupak. Znači, ako želite promijeniti svoje osobno ime, podnijećete zahtjev upravnom odjelu za opću upravu i onda ćemo mi provesti jedan upravni postupak u kom će se utvrditi određene činjenice, a to je da se protiv vas ne vodi kazneni postupak, da niste pravomoćno osuđivani, znači kroz evidenciju Ministarstva pravosuđa, i da recimo kroz ocjenu svih činjenica dostupnih u postupku, da se tom promjenom imena ne vrijeđaju prava i slobode drugih ljudi, pravni poredak i moral ljudi. Evo, s obzirom na svoja dosadašnja iskustva, nismo imali nekakvih iskustava da bi se promjenom imena vrijeđalo, znači ovo što sam nabrojala. Najčešće zabilježeni slučajevi su da se promjena prezimena zapravo događa nakon razvoda brakova. Znači, vi možete, ako se razvedete, dati u roku od godine dana od razvoda izjavu pred matičarem da se vraćate na staro prezime, a nakon proteka roka od godine dana onda se ide u ovaj postupak koji sam sad rekla, znači upravni postupak osobnih stanja građana, promjene osobnog imena. Znači, još godinu dana moram trpiti njegovo prezime. To je vaša volja. Dobro. To je osobna stvar svakog pojedinca. Dosta dugo traje taj postupak. Pa ne traje dugo. Evo, recimo, možda najduže ovaj dio dok čekamo od Ministarstva pravosuđa ovu potvrdu, ali nastojimo to vrlo brzo odraditi. Nije, ne bih rekla da sad to traje ono mjesecima, ne. To je za neki 3 tjedna je nekakav normalni, optimalni, velim, dok ne dobijemo svu tu dokumentaciju. Što je sa ljudima koji odu van pa žele promijeniti? Pa recimo ima i takvih slučajeva da odu živjeti van, onda žele možda svoje ime prilagoditi području na kojem jesu, pa dodaju recimo neka slova Y ili tako dalje. Izbace čojiće. Tako je, da. Evo, ima i takvih slučajeva, to su dosta česti, i ovo što sam rekla, vraćanje na prezimena. Eto. Uh-huh. Ali u principu ništa gdje bi se sad vrijeđao javni moral, pravni poredak, ovo što sam rekla, kako to zakon propisuje. Uh-huh. Trebam li nešto platiti ukoliko se želim zvati, evo, Ines Pavlačić? Da, plaća se, znači, državni biljeg 35 kuna je. Dobro. Također, vaš upravni odjel pruža besplatnu pravnu pomoć. Tako, kome? Znači, besplatna pravna pomoć, to je jedan zapravo vrlo osjetljivi dio posla, jer tu službenici, uz poštivanje zakona i ovu proceduru, moraju biti na neki način i, ja bih rekla, i psiholozi, jer to su ljudi koji najčešće imaju socijalne probleme, pa ih morate saslušati, znači dati im uputu.
i sve što ide uz to. To su postupci, znači, koji se vode pred sudom. Zakon točno propisuje u kojim slučajevima se mora pružiti besplatna pravna pomoć, znači zastupanje po odvjetniku može biti u postupcima vezanim za stvarna prava, znači vlasništvo, potom postupci obiteljski sporovi, znači osim sporazumnog razvoda braka, to ne. Znači, ovršni postupci, ali da tražbina proizlaze iz ovih postupaka koji su po zakonu dozvoljeni za besplatnu pravnu pomoć. Naša iskustva su, evo, tijekom i ove protekle COVID godine, da su građani najčešće tražili u besplatnu pravnu pomoć u postupcima naknade štete, postupcima vezanim uz stvarna prava, te ovim postupcima uzdržavanja. Naravno, tu moraju biti ispunjeni određeni preduvjeti i materijalno stanje osobe koja traži. Naravno, ne smije biti niti obijesnog parničenja da sad neko za svaku sitnicu se tuži po sudu pa traži besplatnu pravnu pomoć. Dakle, ni segmenata koje treba utvrditi. Takve pomoći u prošloj godini pružili ste? Pa imali smo 158 slučajeva, dakle gotovo sve to se vrlo ažurno rješava, znači ne može stajati. Službenici su vrlo ažurni u tom smislu, mi moramo prikupiti određene podatke i od porezne uprave i od zemljišno-knjižnog odjela, dakle da se vidi i to vlasništvo nekretnina, da li osoba ima, jer morate točno kroz aplikaciju izračunati znači koliko netko ostvari, jel, da li ostvaruje pravo ili ne ostvaruje na besplatnu pravnu pomoć. Tu je obrana od poplava? Drugi dio poslova odjela su ovi imovinsko-pravni poslovi koje sam rekla, znači nije samo obrana od poplava, ona je aktualna, ali to su postupci izvlaštenja. Znači, to su postupci koji se provode radi izvođenja radova i izgradnje građevine u interesu Republike Hrvatske. Dakle, to su svi ovi veliki projekti uz Hrvatskih voda, na primjer obranu od poplava, Hrvatskih cesta, imamo ono aktualno Turanska obilaznica, jel tako, pa Hrvatske željeznice, i u tom smislu, dakle, da bi se nekretnina izvlastila, da bi se na njoj mogli u interesu Republike Hrvatske provoditi radovi ili graditi građevine, vi morate zapravo obeštetiti vlasnika nekretnine i zato se provodi taj jedan složen postupak izvlaštenja koji je isto vrlo formalno propisan, u njemu imate niz radnji, znači od provođenja rasprava, zabilježbe samog postupka u zemljišnim knjigama i vještačenje, znači jer svatko ima pravo na naknadu u procjeni tržišne vrijednosti što utvrđuju vještaci, tako da u nekim slučajevima trebate poduzeti čak 8 do 10 radnji da biste došli do rješenja. Znači i pravila dostave su tu bitna. Isto tako ima situacija da recimo netko nije u zemljišnim knjigama je upisan kao vlasnik, a recimo nije dostupan. Ne možete ga pozvati na raspravu, ne zna mu se adresa, ne zna se jel živ. U tom slučaju mu treba postaviti privremenog zastupnika u osobi odvjetnika. Dakle, vidi se koliko je postupak složen. Koliko su, pošto nam je ostalo jako malo vremena, koliko su naši građani upućeni zapravo kada, u kojem trenutku se trebaju obratiti gdje? Mislite konkretno na izvlaštenje ili općenito? Konkretno pričamo o bilo čemu što god trebaju, pa naravno i vaš odjel u županiji. Dakle, po vašem nekakvom mišljenju, da li ljudi znaju gdje se u kojem trenutku trebaju obratiti? Pa znaju, više manje znaju. Svi podaci su i u Karlovačkoj županiji, znači svi naši odjeli, opis poslova odjela su javno dostupni na stranicama, dostupni su kontakti svih službenika, a u svakom slučaju, dakle, ako se netko i nazove, ako se zatekne kod nas pa se vidi da to nije, možda u sastavu upravnog odjela za opću upravu, svakako mu se da adekvatna uputa gdje treba ići. Tako da, evo, mislim sad, da... Što je sa dokumentacijom svom koju moraju za neku stvar prikupiti, jel tu gube ljudi malo živice, ili imate razumijevanje za stranke? Pa imamo razumijevanje i uvijek i službenicima kažem da je stranka, jel, uvijek, da svi smo tamo zbog građana.
i sav taj teret koji moraju podnijeti, to normiranje i rješavanje što većeg broja predmeta, sve je to zbog građana, jer morate biti ažurni. Recimo u matičnom uredu isto tako, to su poslovi koji ne iziskuju nekakve velike odgode. Ako vi sad imate, želite pokrenuti ostavinski postupak, ne može sad smrtovnica čekati po 2 mjeseca, nego ju mora napraviti bez odgode, dakle, i poslati na nadležni sud. Naravno, ima složenijih slučajeva gdje se iziskuje nekakvo čekanje, nisu svi slučajevi isti. Za sebe, pogotovo ovo što sam rekla, kod izvlaštenja ne možete svaki postupak završiti u određenom roku, jer on ima, tijekom postupka se znaju pojaviti određene specifičnosti koje uzrokuju i njegovo trajanje. Jel? Pročelnica Pavlačić danas je bila moj gost. Hvala vam lijepa na današnjem razgovoru, na čašici razgovora uz kavu, tako bih to rekla. Mislim da smo otvorili jednu kutiju tema koju ćemo moći iskoristiti kroz cijelu ovu godinu i naravno ljudima pomoći da znaju gdje se kako mogu obratiti, ali da imaju neku širu informaciju od onoga što možda mogu saznati putem stranice Karlovačke županije. Pročelnica, hvala vam lijepa. I hvala vama na pozivu.